Prošli tjedan ukupno kripto tržište je raslo 5%, od 759,8 milijardi dolara početkom tjedna do 797,8 milijardi dolara krajem tjedna, a bikovi su kontrolirali tržište cijeli tjedan. Što možemo očekivati ovaj tjedan? Ukupno tržište se i dalje kreće unutar padajućeg kanala, a zadnja 2 mjeseca kreće se između 759 i 814 milijardi američkih dolara. Ukupno tržište se kretalo po Cypher obrascu u kojem su oba cilja bikova ostvarena. U slučaju nastavka rasta, bitkovima će iduće prepreke predstavljati zone na 814,5 te 851 milijardu američkih dolara. Nasuprot tome, uspješnim probojem ispod zone 796 milijardi dolara, medvjedi bi mogli ponovo pokušati srušiti ukupnu vrijednost kripto tržišta do 775 milijardi američkih dolara. Bitcoin je prošli tjedan završio rastom od 3%, a bikovi su uspjeli probiti zonu 17.100 dolara. Indeks straha i pohlepe još uvijek se nalazi u zoni straha, te Bitcoin i dalje predstavlja dobru priliku za kupnju. Bitcoin se kreće unutar padajućeg kanala, te je još uvijek pod snažnom kontrolom medvjeda i u zoni prodaje. Prvu prepreku u daljnjem rastu predstavljat će gornja granica kanala, te nakon toga zona 18.800 američkih dolara. U slučaju pada cijene Bitcoina, medvjedi bi mogli spustiti cijenu do 15, te čak i do 12.000 američkih dolara. Ether je prošli tjedan završio rastom od 7,5%, od 1200 dolara početkom tjedna do 1290 dolara krajem tjedna. Uspješnim probojem iznad 1275 dolara Ether pokazuje namjeru nastavka rasta do zone 1600 dolara, a prvu prepreku na tom putu predstavljat će linija padajućeg trokuta. Nasuprot tome, medvjedi će uspješnim probojem ispod zone 1275 dolara pokušati srušiti cijenu Ethera do zone 1070, te nakon toga i do 875 američkih dolara. Metaverzum je tehnologija virtualnog svijeta, te se promovira kao zabavno mjesto za igranje te interakciju sa drugim korisnicima. Jedan od novih metaverzum projekata je igra Tamadoge, koja kombinira koncepte metaverzuma i igre i zarade igre. Također uključuje vlastiti metaverzum nazvan Tamaverzum. Tamadoge je kripto igra koja korisnicima omogućuje posjedovanje nadogradljivih NFT ljubimaca, pasa, a svaki pas ima jedinstven skup kvaliteta koje ga izdvajaju od ostalih. Ljubimci se mogu međusobno boriti te zarađivati bodove i nagrade. Proširena stvarnost omogućuje igračima interakciju sa svojim Tamadoge ljubimcima kroz aplikacije, kao da je ljubimac u istom prostoru s vlasnikom. Tamadoge ljubimci su animirani 3D modeli, a moći će se povezivati s raznim drugim metaverzum projektima i igrama. Naravno, postoji mobilna aplikacija koja će omogućiti korisnicima lakšu brigu o Tamadogima. Izvorni token projekta Tama je pristupni token Tamaverzuma. To je ERC20 token s ukupnom ponudom od 2 milijarde komada. Cilj Tama tokena je postati najveća mem valuta na tržištu. Projekt Tamadoge je još uvijek u ranim razvojnim fazama, a već je stvorio ogromnu zajednicu igrača. S Tamadogeom će igrači moći doživjeti potpunu virtualnu stvarnost kada će se 3D modeli povezivati s drugim metaverzum projektima. Ima sve potrebno da postane jedan od najvrijednijih projekata u metaverzumu i da bude budućnost play to earn igara. Ja sam Tomislav Kamenečki za FIMA Kripto.